Bok ljudi, pozdrav svima. Ne postoji nitko za mene, ne postoji prava osoba za mene, ne postoji pravi muškara za mene, prava žena za mene. To je jedna od najvećih prevara što imamo u povijesti. Ljudi koji tako misle, ne postoji pravi muškarac koji je iskren, koji je nježan, koji je vjeran, koji tri točke, nadopunite šta želite, šta vama to znači. Ne postoji prava žena koja je otvorena, iskrena, ima smisao za humor, koja zanimaju iste stvari koja ima iste principe i morale i razmišljanja. To su sve, svaki put dok kažemo ne postoji osoba za mene koja tri točke, šta god, ako se bavite s tenisom i volite sportski život i ne volite piti alkohol i pušiti cigare, onda možete reći, joj, ne postoji osoba koja je u tom sportu koja ja, još da je zgodan i lijep i da je vjeran i da je iskren. Vi možete stvoriti u glavi što god hoćete. Znači, osobu koju god hoćete, i ta osoba postoji, jer da ne postoji, vi ne bi mogli stvoriti u glavi i zamisliti i realizirati. Razmislite malo o tome. Vi ne možete zamisliti u glavi osobu koja ne postoji. Nijedna želja se ne može roditi bez potencijala za njezino ostvarenje. Znači, prema tome, postoji. I ta muškarac i ta žena, sad u detalje što god vi želite, kako želite da izgleda vaša prava srodna duša, postoji. E sad, zašto ljudi govore ili vjeruju to, ne postoji taj pravi ili prava za mene? Zato što je to obrambeni mehanizam iz počesti. Zato što, to sam radio masu puta tretmane ljudima na tu temu, šta kada bi postojao? Šta kada bi postojala prava osoba za tebe? Joj, pa da mi dođe, eto, nisam zgasio zvuk, super. Da mi dođe ta prava osoba koja postoji za mene, onda mi bi možda bio s njom, onda bi se možda zaljubio u nju, možda bi imao taj, tu vezu ili taj odnos što želim. Onda bi možda bio povrijeđen, ostavljen, razočaran, prevaren. To je to čega se ja bojim. Ja se bojim biti ostavljen od osobe, od svoje partnerice, srodne duše. I onda za podsvijest je lakše da vas uvjeri, ma ne postoji. Svi su muški isti, sve su žene iste, ma ne postoji. O tome je stvar. Ili se možda boji, to je jedan strah koji možete imati. Drugi strah koji možete imati, da ćete ponavljati odnose svojih roditelja. Ako ste vidjeli roditelje kako se svađaju, kako se razvode, kako se tuku, kako šta ja znam, šta sve ne, možda imate traume iz djetinjstva koje se trebaju iscijeliti, i onda lakše je za podsvijest da kaže, ma ne postoji prava osoba za mene. Možda se bojite da ćete biti loš roditelj. Ako nađete tu pravu srodnu dušu koja, kao vjerujete da ne postoji, možda uđete u dublje u odnos s njom, u brak, ako želite, možda ćete imati djecu, možda se bojite da ćete ponoviti greške svojih roditelja u roditeljstvu, što su oni vama radili, a vi ste rekli, ja nikad neću biti kao moja majka. Ja nikad neću biti kao svoj otac. U jednom trenutku dok ste to rekli, kao da na neki način ste rekli, ja nikad neću biti majka ili ja nikad neću biti otac. Ako se bojite da ćete ponoviti te greške. I onda isto opet lakše je za počest reći, ma ne postoji prava osoba za mene. Možda imate strah da niste dovoljno dobri, vrijedni, da ne zaslužujete. Osjećate se manje vrijednima zbog nečega, krivite za sebe nešto zbog prošlosti, zbog onoga što su vam drugi napravili, kako ste vi to mogli dopustiti, biti tako glupi, niste oprostili sebi do kraja. I onda imate osjećaj manje vrijednosti. I on isto, taj osjećaj manje vrijednosti govori, lakše je to, ma ne postoji prava osoba za mene. Možda imate krivnju, jer kada bi postojala prava osoba za vas, vi biste tu postigli savršenu sreću, možda imate krivnju, to je sad koji peti, šesti razlog, ne znam, više izgubio sam se. Možda imate krivnju kako bi vi mogli biti sretni u svom partnerskom odnosu, a vaša majka se je patila u partnerskom, ili vaš otac, ili vaši preci, ili ljudi oko vas, prijatelji, prijateljice, kolegice, kolege. Kako sad vi možete, vi, pa ne mogu ja biti sretan ako svi oko mene se pate, ovo je tamo muž ju vara, žena ga vara, ovi tamo su rastavljeni, ovi tamo, ne znam. I onda neki ljudi imaju tu krivnju ako će biti sretni, a drugi oko njih nisu sretni. Možda je neki strah da ćete vi napraviti grešku. Ako postoji prava osoba za mene
I budem s tom pravom. Ja ću nešto zeznut, ja ću neku grešku napraviti, uništit ću taj odnos. Ne, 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 ne mogu ja to dopustiti. Kao, ne želim riskirat da ja sad povrijedim svoju srodnu dušu, partnera, partnericu. I onda opet kaže podsvijest, ma ne postoji prava osoba za mene. Evo ljudi, ja sam vam sad rekao puno razloga, ne znam koliko, 7-8, ima ih još puno. Jel znam, jel radim s ljudima puno godina teta tretmane. Puno razloga sam rekao kako vas vaša podsvijest prevari i uvjeri vas u to. Da vi vjerujete da ne postoji takva žena kako ste vi zamislili, takav muškarac kakvog ste vi zamislili, da toga nema nigdje. I onda je tako lakše, kao ja ću biti sam, jer neću biti bilo kim, radije ću biti sam, nego da budem s nekim bez veze, tek toliko iz dosade ili koji mi nije dovoljno dobar, jer ona prava osoba kako sam ja zamislio, kako bi stvarno htio biti, kao ne postoji. Vidite, postoje razlozi zašto to vjerujete. Nemojte vjerovati svojim mislima, nemojte vjerovati ovom tome što vam izlazi iz vaše glave, dok vam kaže podsvijest da ne postoji prava osoba za vas. Jer postoji razlog zašto vam to vaša podsvijest govori. Zbog tih strahova, zbog krivnje, osjećanja vrijednosti, drugi ljudi, roditelji. Postoji puno razloga za to. Ti razlozi se mogu pronaći u tretmanima teta iscjeljivanja, možete se iscijeliti, mogu se otpustiti blokade iz podsvijesti. Kad se to napravi, onda možete povjerovati da postoji i možete zamisliti takvu osobu i da ste s njom. I onda možete biti na toj vibraciji kao da vi već imate tu osobu u svojem životu, onda ćete tu osobu u svoj život i privući. To je to. Jednostavno. Tako funkcionira zakon prilažnosti, tako funkcionira podsvijest. Bavim se dosta dugo s ovime i znam što pričam. Ako ste zainteresirani, javite se za tretmane teta iscjeljivanja pa ćete vidjeti na svojoj koži da je istina ovo o čemu pričam. Prokužio sam neke stvari u podsvijesti, prokužio sam zašto ljudi muče sami sebe, zašto nas podsvijest stvara, zašto se ovo događa, zašto. U ovom videu sam samo jednu stvar objasnio. Samo jednu rečenicu. Ne postoji prava osoba za mene. Pogledajte i druge videe gdje objašnjavam druge stvari što se tiče ljubavi, novca, duhovnosti, stanja u ovom svijetu, životne svrhe, svašta nešto. Hvala svima što ste pratili ovaj video i vidimo se. Pozdrav!